Kako uslijed brojnih poskupljenja na tržištu repromaterijala ući u ovogodišnji proizvodni ciklus, prihraniti pšenicu i zasijati jare usjeve? Pitaju se poljoprivrednici koji su danas prisustovali stručnom seminaru na kojem je najviše bilo riječi o izazovima poljoprivredne proizvodnje u ovoj godini. I ogromni su problemi u poljoprivredi. Biće teško, ima ljudi koji kaj neću ni sijat. Nek bolje stoji, ako uložim 1000, dobijem 800 maraka, gdje sam? Nema me niđe, a treba raditi. Teško će biti, skup je repromaterijal. Ja sijem oko 20 hektara kukuruza. Mislim da će biti najskuplja sjetva otkako ja se bavim poljoprivredom. Kako bi pomogli i olakšali realizaciju proljetnih randova poljoprivrednicima, resorno ministarstvo je pripremilo niz prijedloga i set mjera koji će biti razmatrane na sjednici vlade Srpske već u četvrtak. Vidjet ćete od četvrtka da će to biti značajna podrška za naše poljoprivredne proizvođače za ovu proljetnu sjetvu. Pored toga, u stalnim smo razgovorima i ministar i ja sa dovoljavačima đubriva, kako u Republici Srpskoj, tako i van Republike Srpske i sa velikim distributerima da se obezbede neke količine vještačkog đubriva koje bi trebale biti po nižim cijenama. Sember je žitnica Srpske u kojoj su najznačajnije površine pod ratarskim kulturama. Semberski proizvođači će i ove godine moći da računaju na premiju za pšenicu. Razmišlja se i o kreditiranju proizvodnje, ali i uvođenju novina u lokalnom pravilniku za posticaje, kaže gradonačelnik. Idemo u nekoliko javnih rasprava koje ćemo imati sa poljoprivrednim udruženjima i koje najavljujemo, a sve je cilj da se ovi izazovi koji se tiču rasta cijena što više amortizuju, kao i da one mjere koje smo uveli nove prošle godine, kao što je subvencionisanje, odnosno davanje podsticaja za proizvodnju pšenice, one ostaju i za ovu godinu, a ono sve što nije u nadležnosti, nažalost, jedinice lokalne samouprave, kao što je normalan rast cijene vještačkih mineralnih đubriva i drugih repromaterijala, tu smo raspoloženi da zajedno sa svim nadležnim institucijama i poljoprivrednim proizvođačima tražimo modalitet rješenja. Seminar o izazovima poljoprivredne proizvodnje u ovoj godini okupio je na Univerzitetu Bijeljina osim poljoprivrednika, predstavnike institucija sa republičkog i lokalnog nivoa, ali i stručnjake iza svih oblasti agrara.